Hope you enjoy jamming along to it. If you'd like to help...
Grade kaže, naproti protiv grobe i savjetnici samo otvara nova pitanja, bol, preispitivanje. Treba više za to pliva. Thank you.
vrijeme je grozno, grozno saveznik, vrijeme stalno tu, ne možeš mu pobjeći, ne možeš se sakriti. I stalno u svakom trenutku, čim misliš da bi ono moglo se malo opustiti,